Evo, dobro večer svima. Evo, sve lijepo pozdravljam. Večerašnja moja tema je meteorologija. Pa odmah na početku da vas i priupitam čemu uopće planinarima, alpinistima treba meteorologija. Vi znate da ljudi to studiraju ono po 4 godine na PMF-u i sad bi mi trebali tu ono u jednom satu proći sve to i znati predvidjeti vrijeme kako će nam biti, jel? Naravno, to nije sasvim moguće, međutim, ono što treba odmah na početku naglasiti je to da su vremenske prilike jedini faktor naših putovanja na koji mi ne možemo utjecati. Na sve drugo možemo utjecati, na izbor opreme, hrane, ljudstva, dužinu trajanja ture. Vrijeme je jedina stvar na koju mi ne možemo utjecati. To, međutim, ne znači da se ne možemo za to pripremiti, da se ne možemo informirati i da se ne možemo tom vremenu prilagoditi. Naprotiv, upravo cilj ovog predavanja je osvijestiti vas na koji način koristiti za sebe te vremenske prognoze i saznanja o meteorologiji. Na početku ćemo upoznati, odnosno ponoviti neke najosnovnije pojmove. Prije svega, definirat ćemo da je meteorologija znanost o zemljinoj atmosferi i o promjenama u zemljinoj atmosferi. Ona proučava postanak, razvitak i obilježje raznih meteoroloških pojava u atmosferi i na samoj površini Zemlje. Atmosfera je, kao što znamo, plinoviti omotač oko Zemlje. Međutim, ono što je zanimljivo da se sve meteorološke pojave o kojima uopće mi govorim, znači svi oblaci, kiše i ostalo, događa u najnižem sloju atmosfere, u prvih 10 km atmosfere, takozvanoj troposferi. Kad govorimo o meteorologiji, ove viši slojevi stratosfere, termosfere nas zapravo i ne zanimaju. Kao što znate, zrak je jedna velika smjesa plinova u kojoj je najzastupljeniji dušik sa 78%, kisik čini oko 21% sastava zraka, a u vrlo maloj količini, otprilike sve skupa 1%, prisutne su razne krute i plinovite čestice kao što su ugljični dioksid, voda, prašina, kristaliči, soli i drugo. Ono što je međutim jako interesantno da tih 1% preostalih stvari zapravo najviše utječe na sve meteorološke pojave. Dakle, zbog vode, odnosno vlage u zraku, nastaju oblaci, nastaju oborine. Kondenziraju se te kapljice opet na nekakvim krutim česticama. Znači sve na onih 1% preostalih što nije dušika i kisika. Razgraničit ćemo odmah i pojmove vrijeme i klima. Vrijeme je trenutno stanje atmosfere na nekom mjestu u nekom trenutku. Klima je pak prosječno stanje atmosfere mjereno kroz dugi niz godina. U pravilu, da bismo mogli govoriti o nekakvoj klimi, računamo da trebamo imati barem podatke za nekih 30 godina i onda prosjek toga vremena nazivamo klimom na nekom području. Drugim riječima, kad imamo 30 godina temperature u srpnju, možemo reći da su temperature u srpnju, ne znam, na Zavižanu toliko i toliko. Meteorološki elementi. Volio bih da sa ovog predavanja zapamtite 4 osnovna meteorološka elementa o kojima ćemo svakako i nešto podrobnije govoriti. Osnovni meteorološki elementi su temperatura zraka, tlak zraka, odnosno pritisak zraka, vlažnost zraka i strujanje zraka koje poznajemo pod imenom vjetar. Najprije nekoliko riječi o temperaturi zraka. Temperatura je općenito jedna mjera koja izražava toplinsko stanje tijela, mjeri se najpoznatija ona ljestvica u stupnjevima Celzija. Međutim, postoje i koriste se u nekim dijelovima svijeta i druge mjerne jedinice, Fahrenheiti, Kelvini, Reomeri i sl. Temperatura zraka, ono što je za nas koji idemo u planine izrazito važno, opada sa visinom. U pravilu, prosječno ona opada za 0,65 stupnjeva na 100 metara nadmorske visine. To nije uvijek na svakom mjestu tako, ali to je nekakvi u grubo prosjek kako se temperatura s visinom mijenja.
Na najslikovitijem primjeru vam to mogu dočarati kad sam išao prvi puta na Triglav. Išao sam krajem 7. mjeseca, naravno u Zagrebu je bila luda vrućina i nije mi palo na pamet ponijeti zimsku jaknu, kapu, šal, rukavice i nešto slično. E sad računajte, Zagreb je na 100 metara nadmorske visine, Triglav na 2800, drugim riječima tamo vam je temperatura uvijek 20 stupnjeva niža nego u Zagrebu. Drugim riječima, ujutro je isto tako 20 stupnjeva niže nego kod nas ovdje u Zagrebu ujutro. Kad smo izašli iz plenarskog doma na Doliću, van je bilo sve smrznuto jer je bilo ispod nule, usred ljeta. Drugim riječima, kad se spremamo u visoke planine, trebamo računati na to da je temperatura tamo bitno niža nego kod nas u dolinama i sukladno tome se opremiti. Postoji i slučaj razmjerno rijedak kada imamo takozvanu inverziju. To je stanje atmosfere pri kojemu je temperatura na većoj nadmorskoj visini viša nego na manjim visinama. To se primjerice događa u zimskim mjesecima kada je dolje u dolinama sve zastrto maglom, a gore imate sunce i bitno toplije vrijeme, topliju atmosferu. Sjećam se isto tako nekakvih velikih novinskih duplerica gdje se vide planinari kako izlaze iz tramvaja tamo kod tunela i onda vam piše ono samo najveći zaljubljenici u planine idu i po strašnom maglovitom vremenu na Sljeme. Novinar ne zna da je gore prekrasno sunčano i da je u stvari gore puno ugodnije nego dolje u dolinama jer je trenutno temperaturna inverzija. No, nekoliko riječi o tlaku zraka. Općenito govoreći, tlak je mjera koja opisuje kako zrak pritišće svojom težinom zemljinu površinu. Drugim riječima, zrak čini isto što i ja sada rukom. Taj tlak, taj pritisak koji čestice u zraku čine na tlo nije uvijek isti i to je ono što mjerimo. Tlak zraka mjeri se barometrom, a iskazuje se visinom stupca žive u barometru ili u hektopaskalima. To su dvije ravnopravne mjerne jedinice za tlak zraka. Prosječni atmosferski tlak na nadmorskoj visini 0 na 45 stupnjeva geografske širine iznosi 1013,25 hektopaskala, odnosno 760 mm stupca žive. Međutim, kako se ti tlakovi mjere na različitim nadmorskim visinama, da bi se oni mogli uspoređivati, moraju se i preračunati na kao da su izmjereni svi na istoj nadmorskoj visini. Dakle, ono kada u Zagrebu kažu da je tlak 1013 hektopaskala, u stvari je na barometru izmjereno 1002 hektopaskala, a tih 100 metara nadmorske visine moralo se preračunati kao da je mjereno na 0 metara nadmorske visine. Isto tako vrijedi i za sve druge nadmorske visine gdje se mjeri tlak zraka. Općenito govoreći, područja na sinoptičkoj karti sa istim tlakom zraka povezujemo linijama koje se nazivaju izobare. Ono što je za nas koji idemo u planine izrazito bitno je to da tlak zraka opada s visinom. On međutim ne opada linearno, nego opada po dosta jednoj složenoj formuli, pri čemu treba naglasiti da je zrak u planinama bitno rijeđi već na nekakvim visinama od 2000-3000 metara. Evo, do te razine da se već otprilike na 3000 metara počinju osjećati simptomi visinske bolesti. To je ono lagana vrtoglavice, svi koraci, sve radnje postaju teške, usporene i sl. Pogotovo ako dosta naglo dođete na takvu neku nadmorsku visinu, jer naprosto vaš organizam nema dovoljno kisika koji je potreban za motoričke radnje. Kako to izgleda, ja sam prvi put osjetio kada sam se uputio žičarom, gondolom iz Chamonixa na Gilles du Midi, to vam je sa 1000 metara na 3800 i ima gore do vršne platforme nekih 40 metara visinski,
koje možete ići liftom, a možete ići i stepenicama. Lift košta 2 eura i naravno, htio sam uštediti 2 eura, pa ipak u ostalom planinar sam, pa mogu se popet tih 40 metara. Međutim, koraci postaju toliko olovno teški. Vi se vučete, vi se zadišete već nakon 10 stepenica. Uglavnom, kad smo se popeli za nekih 5-6 metara na 2 kata, odlučili smo se vratiti nazad i dati ona 2 eura da bi nas žičara odvela, odnosno lift odveo gore na vršnu platformu. Zanimljivo je ovdje spomenuti, evo da je već, znači, na 1500 metara otprilike tlak zraka 830 hektopaskala, jel? Tu negdje. Na 3000 metara je već 67% od ukupne gustoće zraka koji imamo pri tlu. Negdje na 5500 metara već su, već je to dosiže nekih 50% od tlaka zraka koji imamo na nadmorskoj visini nula. Ovdje ću vam odmah skrenuti pozornost na još jednu činjenicu. Znate, ono kad se mijenja vrijeme, ljudi kažu da ih boli glava jer pada tlak i slično. Ako tlak padne u jednom danu za 10, 15 hektopaskala, 20, to je ono spektakularno, to se ne događa svaki dan. Međutim, kad vi odete na Zavižan, na 1500 metara, vi ste tamo na nekih 850 hektopaskala, sjednete u auto i za manje od sat vremena ste dolje na moru na 1000 hektopaskala. Vi za sat vremena promijenite 150 hektopaskala, dakle bitno više i ne boli vas glava kao da se vrijeme mijenja. Drugim riječima, kada dolazi do promjene vremena, mi zapravo ne osjećamo promjenu tlaka zraka, nego neke druge biometeorološke parametre koji utječu na naše onda raspoloženje, glavobolje i slično. Nekoliko riječi o aklimatizaciji. To je nešto s čim ćete se često susretati i o čemu ćete često slušati. Ovdje ćemo samo naglasiti da je aklimatizacija prilagodba ljudskog organizma na nedostatak kisika na većim visinama, koja se postiže isključivo i jedino postupnim privikavanjem na visinu. Drugim riječima, himalajske ekspedicije na najviše vrhove svijeta traju preko mjesec, preko 2 mjeseca često puta, ne zato što se ne bi moglo na vrh Everesta stići za 4-5 dana iz baznog logora, nego zato što je potrebno najprije svoj organizam prilagoditi na tu nadmorsku visinu. Drugim riječima, ako želite povećati šanse za uspjeh, a i za sretan ishod, što bi se reklo, svakako treba planirati aklimatizacijske ture. To znači doći najprije, ne znam, na 4000 metara, pa napraviti neku turu na 5-5,5. Vratiti se nazad na 4,5, pa iduću turu raditi na 6000 metara, pa se vratiti na 5000, pa dalje ići na 6,5. I tako sa stalnim usponima i silazima pomalo privikavati organizam na veliku visinu, odnosno nedostatak kisika. Ljudski organizam se ne može baš prilagoditi na dugotrajni manjak kisika, tako da se na neke visine iznad 7-8 tisuća metara zapravo ljudski organizam i ne može aklimatizirati. Ono što je važno naglasiti, što se događa s našim organizmom kada nemamo dovoljno kisika? Počinju odumirati stanice u našem organizmu. Jedine stanice u našem organizmu koje, kada odumru, se ne mogu više obnoviti, jesu živčane stanice. To naravno ne znači da nakon jednog visokogorskog uspona se više nećete u životu nikad živcirati jer vam je spalilo živčane stanice, nego će, ako ste dugo bili bez kisika, vaše radnje biti usporene, općenito misaoni procesi bitno sporiji. I to je nešto, to su zapravo trajne posljedice jer se živčane stanice ne mogu obnoviti. Neki pojmovi koji su povezani sa tlakom zraka, a često ih čujemo na meteorološkim izvještajima. Anticiklone, ciklone i fronte. Najprije reći ćemo da je tlak zraka najpouzdaniji pokazatelj vremena. Visoki tlak općenito je predznak lijepog vremena, a niski tlak ili opadanje tlaka zraka nagovješćuju pogoršanje vremena. Najjednostavnije rečeno, ciklona je polje, prostor niskog tlaka zraka. Znači,
prostor gdje naprosto ima manje zraka, manje čestica u atmosferi i onda one, budući da ih ima manje, i rade manji pritisak na tlo. Tamo gdje ih ima više, jedno veliko takvo polje, naziva se anticiklona. Fronta je u stvari ploha na kojoj se miješaju hladni i topli, odnosno vlažni suhi i vlažni zrak. Evo kako to izgleda na sinoptičkoj karti. Dakle, vidimo ove linije za koje smo rekli da se zovu izobare, tako je. I vidimo anticiklone i ciklone. Ciklone imaju svoj smjer vrtnje. Znači, na sjevernoj poluci se vrte u smjeru suprotnom od kazaljke na satu. I to na način da zapravo ova hladna fronta je u pravilu brža od tople fronte i sustiže toplu frontu dok ju ne dostigne i onda zapuni tu ciklonu i onda ona nestane. To je jedan stalni proces koji se događa svakodnevno nad našim glavama. A najjednostavnije si fronte možemo protumačiti kao područje gdje ima najviše oblaka. Upravo jer tu dolazi do tog miješanja zraka i gdje su najturbulentnije promjene u atmosferi. Ovo je pak pregled kroz presjek kroz frontu, gdje smo ju presjekli, dakle, kroz jednu plohu, da bismo najprije vidjeli evo, toplu pa hladnu frontu koja je sustiže. Fronta kada nailazi, ona ne nailazi plošno, nego nailazi, nazovimo ovako, pod jednim velikim nagibom. Zašto je tome tako? Jer zrak kad struji nailazi naprosto na trenje. Naše planine pružaju trenje tom zraku koji se kreće, odnosno zrak puno lakše struji na većim nadmorskim visinama jer nema toga što ga usporava kao što se događa na nižim nadmorskim visinama. To je ujedno razlog zašto uvijek promjene vremena, velike frontalne promjene vremena, dolaze po visini. Znate ono kad kažu, u naše krajeve visinskim strujanjem pritječe veća količina hladnog i vlažnog zraka. Nikad ne kažu nizinskim strujanjem, uvijek je visinsko. Pa to je upravo razlog taj što te promjene se najprije dolaze po visini i to možemo mi u našem prepoznavanju vremena dobro iskoristiti. Drugim riječima, ako ugledate ciruse, visoke one oblake, papereste, koprenaste, vrlo visoko, to ne znači još da dolazi do promjene vremena u roku od sat, dva, tri, ali nagovještava da će kroz nekih 24 do 48 sati za njima nakon visokih oblaka naići srednje visoki oblaci, niski oblaci, a iz niskih oblaka pada kiša. Idemo mi dalje. Treći meteorološki element jest strujanje zraka, odnosno vjetar. Kako nastaje strujanje zraka? Najčešće i najjednostavnije rečeno nastaje tako da zrak sa mjesta gdje ga ima više, gdje je gušći, ide prema tamo gdje ga ima manje. Drugim riječima, tamo gdje je anticiklona ima ga više, pa struji prema cikloni tamo gdje ga ima manje. To je dakako jako pojednostavljeno jer postoji još vrtnja zemlje i brojne sile koje utječu na načine kako se zrak giba. Ono što treba reći je da se brzina vjetra izražava u metrima u sekundi, kilometrima na sat ili u pomorstvu još i čvorovima. Smjer vjetra, zapamtite to dobro, je onaj smjer iz kojega vjetar puše. Drugim riječima, kada kažemo da puše sjeverac ili sjevernjak, znači da vjetar struji od sjevera prema jugu. Jugozapadnjak struji od jugozapada prema sjeveroistoku. Tipični vjetrovi koji nam zadaju mnogo nevolja pri planiranju naših tura jesu bura i jugo u našim krajevima. Bura je suhi, hladan vjetar koji zapravo sa kontinente se prebacuje preko naših dinarskih planina prema moru, stvarajući snažne udare, često puše one na mahove, na refule i može dosegnuti tako orkansku snagu da vam potpuno onemogući bilo kakvo kretanje, odnosno boravak na visini. Doslovno vas bura može svojim udarima baciti na tlo. I znate, kad se prognozira bura, kada nailazi bura, da treba izbjegavati izlete u primorske planine. Jugo je topao i vlažan vjetar, često je povezan sa reumom, glavoboljom, kišom koja dolazi. Zašto? Zato što on naprosto nosi onu vlagu
sa mora na kopno i ta vlaga se kad tad, odnosno vrlo brzo mora ispadati. Što se tiče alpskih tura, sličan efekt kao jugo ima i fen, pri čemu je jedina razlika od juga to što je to zapravo suh vjetar, upravo zato što nema mora koje bi mu davalo tu količinu vode, vlage. Međutim, fen strahovito može napraviti na velike nevolje u visokim planinama zato što vrlo naglo otapa snijeg. I većina lavina i nevolja koja uopće nastaje, nastaje zbog fena kada naglo zatopli od tog suhog i toplog vjetra i uzrokuje vrlo brza otapanja snijega. Još ćemo ovdje samo spomenuti monsun, sezonski vjetar koji puše na području Indijskog oceana i Himalaje i zapravo diktira svu dinamiku uspona u Himalaji. Drugim riječima, u Himalaju se ide u pravilu u 10. mjesecu ili u 4. 5. jer su to vrijeme između monsuna. U vrijeme monsuna koji nalazi dva put godišnje nema zapravo nikakvih mogućnosti za ozbiljnije uspone. Kad govorimo o vjetru, treba spomenuti takozvana dnevna strujanja. Ovdje vam je primjer planine Učke u Istri, gdje znači, u uvjetima stabilne atmosfere, znači recimo da je anticiklona svude da je podjednak tlak zraka, se događa takozvano dnevno strujanje koje nastaje na način da zrak koji lagano struji nailazi ovdje na planinu, na prepreku i naravno ne može proći kroz prepreku. Događa se to da se on naravno uzdiže uz planinu, a kako se uzdiže, on se hladi. Temperatura zraka, rekli smo, u većim visinama je niža. Kada se on dovoljno ohladi, ispod točke rosišta, počinje se stvarati oblak. Drugim riječima, kad se nakupe te čestice i više zrak ne može u sebe upijati vodenu paru, počinje se stvarati oblak. Konkretno, to vam znači da na taj način nastaju oblaci, pogotovo je to objašnjenje zašto upravo nad planinama ima najviše oblaka. I ovdje vidite da je nebo potpuno vedro nad Kvarnerom, samo iznad Učke i tamo iznad Gorskog kotara su oblaci. Ja vam obično na Učku idem u ljetnim mjesecima i to u onim danima kad baš i nije ono dan za kupanje, drugim riječima kad je onak nakon neke kiše ili to, kad ima dosta znači vlage u zraku. To je često u ljetnim mjesecima i onda nije neobično da se upravo u takvim danima događa, kad ima puno takve vlage u zraku, da se nad vrhom Učke upravo u popodnevnim satima stvori najprije manji oblak, pa veći oblak, pa u konačnici nastane veliki kumulonimbus koji se isprazni točno nad vrhom Učke. Bio sam jedno desetak puta na vrhu Učke i 6 puta sam pokisnuo jer sam bio upravo u vrijeme kada se oblak odlučio stvoriti gore. Nije pouka nemojte ići na Učku, nego je pouka ako želite izbjeći popodnevne pljuskove, krenite dovoljno rano i prije nego što se stvore oblaci kroz dan. Evo jednog sličnog primjera sa Biokova gdje vidite dnevno strujanje u 10 sati ujutro, znači nema oblaka nigdje drugdje, nego ovak tek oblačići se počinju hvatati na vrhovima Biokova. Ovdje naravno na slici se ne vidi, ali mi ga osjećamo ovdje hodajući po Biokovu, strujanje koje dolazi sa morske strane, a evo do popodnevnih sati narastao je već takav oblak da je u vršnom dijelu Biokova već potpuna magla, dakle orijentacija potpuno onemogućena i totalna loše i nepovoljno vrijeme za kretanje. Primijetite da istodobno okolo je vrijeme sasvim vedro. Samo nad vrhom gore je oblak, odnosno magla. Evo kako to izgleda i ovdje. Mjereno i prikazano na jednom grafikonu raspodjele padalina, vidi se da upravo zato iznad planina i ima najviše padalina. Upravo zato što planine zapravo generiraju oblake iznad sebe. Četvrti meteorološki element, dakle nakon temperature, tlaka zraka i vjetra, jest vlažnost zraka.
Količina vodene pare u zraku izražava se u gramima po kilogramu zraka, to je takozvana apsolutna vlažnost, ili u postocima, odnosno kao relativna vlažnost. Najjednostavnije je zapamtiti relativnu vlažnost kao slučaj kada je 0% relativna vlažnost, kada je zrak potpuno suh, a 100% kada je potpuno zasićen i ne može više u sebe primati vodenu paru. To je ono vrijeme kada je sparno, kada je naprosto mokro u zraku oko vas. Jel? Tu odmah prelazimo i na oblake i oborine, jer je to izravno povezano sa vlažnošću zraka. Naime, što se događa kada zrak naprosto u sebe više ne može apsorbirati vodenu paru? On se počinje kondenzirati, odnosno taj višak vodene pare se počinje pretvarati u sićušne kapljice. Mi te sićušne kapljice vidimo kao oblak. Ako te sićušne kapljice malo narastu pa više nisu tako sićušne, onda postanu preteške da bi se zadržale u atmosferi i svojom težinom počinju padati prema tlu. To je stvar koju poznajemo kao kišu, odnosno općenito kao oborinu. Prema obliku i načinu nastanka razlikujemo 10 rodova oblaka koje razvrstavamo u 3 skupine, takozvane visoke, srednje i niske oblake. Siguran sam da nećete zapamtiti svih 10 rodova oblaka, premda ne bi bilo loše zapamtiti i raspoznavati te oblake, ali volio bih da zapamtite barem one najosnovnije. Dakle, stratus je onaj slučaj kada je nebo cijelo zastrto sivim, cijelo nebo je sivo, jednolično i to je to. To se naziva stratus. Kumulusi su oni slikoviti oblaci koji imaju jako puno, ko cvjetače izgleda, jel? Ko grudice. A posebno nezgodni postaju ako narastu u zrak vertikalno u vis, to su onda kumulonimbusi. Nimbus stratus je dakle stratus koji je još malo tamniji, pojednostavljeno rečeno, iz kojega pada kiša. Osim dakle stratusa, kumulusa, spominjemo još i ciruse, to su oni visoki koprenasti oblaci koji, rekao sam, su naznaka da će kroz neko vrijeme, 24 do 48 sati, za njima naići i ovi srednji i niski oblaci, odnosno oborine. Evo kako izgledaju cirusi. Dakle, vrijeme je još sasvim dobro, ali ako se spremate na 7-dnevnu turu, napravite što imate u idućih 24 sata, 48 sati i računajte da će se vrijeme najvjerojatnije pokvariti. Kumulusi, najslikovitiji oblaci za fotografiranje, sami po sebi ne predstavljaju neku nevolju dok ne narastu prema kumulonimbusima. Ovo je slučaj stratusa, dakle sivo nebo, više manje bez nekakvih naglih promjena. Evo i kumulonimbusa, ugledate li takav oblak brzo iz stijene van. Dakle, makoliko on bio daleko, može se jako brzo približiti vama i jako brzo uzrokovati velike nevolje. Što se u njemu događa? Događa se naprosto to da je ono strujanje tih čestica kapljica po ovako vertikalnoj osnovi jako naglo. I onda vam se dogodi to da te kapljice dok idu kroz veliku količinu vlage vrlo brzo i lako narastu do veličine kada se pretvaraju u led, jer na većim nadmorskim visinama je temperatura iznad nule. I onda vam taj led, još kad se ono malo nadoda svega što pokupi padajući prema tlu, može nastati gadna tuča. E sad ću vam malo prodavati maglu. Dakle, što je to uopće magla? Magla nije ništa drugo nego promatrač u oblaku. Dakle, kada se mi nalazimo unutar oblaka, onda mi to vidimo kao maglu. Magla nije nekakav poseban oblak, nego dakle, slučaj kada smo mi unutar oblaka. Ona može biti dakle, visinska, u nekakvim visinskim oblacima, a može biti i prizemna magla. To vam je slučaj, onaj koji sam ispominjao kakav se događa u zimskim mjesecima, često dakle, kada je u nizinama i udolinama, kada su ono mirne i hladne noći, kada se zrak naprosto iznad hladnog tla ohladi ispod točke rosište i nastanu te sitne kapljice koje tvore zapravo jedan prizemni oblak. Ta prizemna naoblaka, magla, se može kroz dan
izdignuti u nisku naoblaku, kako to ono kažu, ili čak sasvim nestati ako se dovoljno zagrije pa više pređe se ta točka rosišta. Oborina općenito nastaje kada, dakle, u zraku imamo previše vodene pare da bi se ona mogla zadržati, kada ona fizički postane preteška i pada prema tlu. Najčešće i najpoznatije oborine su dakako kiša i snijeg, ali red je da ovdje spomenemo i ostale oborine. To su redom pljusak, tuča, ledena kiša, zrnati snijeg, poledica, solika, sugradica, rosulja, rosa, mraz i inje. To su sve, dakle, oborine sa svojim svojstvima. Zrna tuče, znate i sami kako izgledaju, nešto što vam doista nikad ne bih poželio da doživite u planinama, odnosno u stijeni. Količina oborina mjeri se ovakvim kišomjerima. Ovakvi veliki kišomjeri nazivaju se totalizatori. Njih ima na više mjesta po planinama i upravo služe za to da se kroz neki duži period, po nekoliko mjeseci, vidi kolika je količina oborina na kojem mjestu. Znate što vam onda, međutim, lukavi planinari znaju napraviti kad se nađu, recimo, kod Rosijevog skloništa na sjevernom Velebitu? Onda im ponestane vode jer nisu ponijeli dovoljno. Stave bocu dolje, odvrnu onaj pipac. I ne samo da su time uništili nekakav važan podatak koji Državni hidrometeorološki zavod s nekim razlogom na tom mjestu skuplja, nego su gadno zeznuli i sami sebe. Naime, voda unutra nije pitka jer se unutra stavlja malo antifriza i malo ulja. Antifriz da se ne smrzne, a ulje da se ne isparava jer ono stvara gore filter da se ta kiša koja je pala ne ispari. Drugim riječima, to vam nipošto nije pametna ideja. Kad govorimo o oborinama, treba spomenuti i snijeg na tlu, koji uvelike utječe na prohodnost putova, pogotovo u visokim planinama. Drugim riječima, u proljetnim mjesecima, naravno i zimi, vrlo je važno informirati se možete li do nekog mjesta doći, je li cesta, put uopće prohodan. Ovo je snimljeno u 4. mjesecu u Dolomitima na nekih 2500 metara. Kad smo planirali put, uopće zapravo nismo razmišljali o tome da li je prijevoj prohodan. Imali smo sreću da je prokopan 3 dana prije našeg dolaska. Poanta, uvijek provjerite jesu li visoki planinski prijevoj očišćeni od snijega, jer to itekako može utjecati na vaše planove u planinama. Na posljedku još nekoliko riječi o pojavama u atmosferi. Najefektnija, najzanimljivija i najopasnija pojava jest svakako grom. Ajmo odmah razgraničiti što je to grom, šta je grmljavina, šta je munja i koji su to sve efekti groma. Ajmo ovako. Dakle, munja jest svjetlost. Svjetlost groma. Grmljavina je zvuk koji čujemo, zvuk groma. I treći efekt, dakle, koji se osjeća u zraku, jest ono električno pražnjenje. Svi ti elementi čine grom. Grom je znači pojava koja se sastoji od svjetlosnog efekta, zvučnog efekta i električnog efekta. Munja putuje brzinom munje, odnosno brzinom svjetlosti. Gotovo trenutno, odnosno 300.000 km u sekundi. Zvuk, odnosno grmljavina, se širi bitno sporije, oko 340 metara u sekundi, što znači da otprilike zvuku, odnosno grmljavini, treba 3 sekunde da pređe 1 km. To nam omogućava da lako izračunamo koliko daleko od nas je udario grom. Ako između munje i grmljavine izbrojite 12 sekundi, grom je udario koliko daleko? 4 km. Ok? Međutim, možete naravno to brojati, ali ako čujete grmljavinu i vidite munje, ima i važnije stvari nego brojati sekunde. Dobro? Sličan efekt je takozvana vatra Svetog Elma. To je zapravo taj električni efekt kada je zrak ona nabijen nekakvim električnim česticama i ionima i svi metalni predmeti počinu lagano pucketati. To može biti najava nagle oluje koja uskoro dolazi
i svakako je nešto što treba izbjegavati u slučajevima kada se nađemo u planini. Što činimo kada počne pucketati oko nas, odnosno kada nas zatekne grmljavinsko nevrijeme? Stanemo se na vrh brda, primimo za onaj metalni križ i čekamo. Neće grom u koprive, to je nešto što sam isto čuo. Dakle, svakako ključna stvar je odbaciti sve metalne predmete od sebe, udaljiti se od njih. To znači u visokim planinama i cepine odložiti podalje od sebe, svo željezo i slično čim dalje. Nije dobro zapravo ni skrivati se u špiljama, pogotovo niskog stropa, jer elektricitet putuje kroz stijenu i preko nas se može poželjeti spojiti. Onda mi služimo kao vodiči. Jel? Bzz, tome služe vodiči. No, teorija kaže da bi najbolje bilo leći se ili čučnuti na tlo. To je najsigurniji način da ćete sasvim sigurno preživjeti tako grmljavinsko nevrijeme. Međutim, znate da ljudi to u pravilu ne rade, nego bježe čim prije sa takvih mjesta. Izbjegavamo osamljene grebene, izbjegavamo osamljena stabla. Dobar zaklon vam je auto, jer on je takozvani Faradayev kavez, jel? Zato što elektricitet putuje uvijek po površini metala, ne kroz njegovu unutrašnjost. Ili onakva nekakva skloništa tipa ljažev stup u njemu, može lupiti u njega, ali vi unutra ćete ostati potpuno neozlijeđeni. Postoje i jako lijepe pojave, ne samo one gadne i ružne. Najljepša od svih je dakako duga. Dugine boje, kada ugledate u planinama, to je nešto ono doista posebno slikovito. Ovdje ću samo još dodati da se često puta može vidjeti, doduše slabije, i druga duga, pa čak i treća duga, pri čemu su njezine boje suprotno okrenute od ove primarne duge. Isto vrijedi spomenuti da osim ovog dijela spektra koji mi vidimo, iznad crvene zapravo imamo infracrvenu boju. Jel? A ispod ljubičaste imamo ultraljubičastu. To je nešto što naše oko ne vidi, ali isto tako postoji na, u tom spektru. Ova pojava naziva se glorija, prilično je rijetka. Događa se kada je sunce nisko iza vas, a oblak neposredno ispred vas služi zapravo kao projekcijsko platno. Svjetlost se na vama kao objektu radi ogib, ogiba se i nastaju ovakvi kolobari u duginim bojama. To ne znači da ste pomalo onak svisnuli, nego je to prekrasna pojava koju snimite, zapamtite jer viđa se prilično rijetko. Ova stvar naziva se halo. To je slučaj kada se sunce probija i lomi na kristalićima visokih oblaka. Dakle, oni visoki oblaci, budući da je tamo temperatura ispod nule, nisu građeni od kapljica, nego su građeni od ledenih kristalića, od leda. I kada na tim ledenim kristalićima se svjetlost razlama, onda vam nastane takav efekt koji nazivamo halo. No, što od svega toga je uopće za nas korisno i na koji način sve ovo o čemu pričamo mi možemo iskoristiti. Jedan od glavnih ciljeva ove prezentacije je uvjeriti vas da trebate vjerovati meteorološkoj prognozi. Meteorološka prognoza se u našim krajevima do prije 20-30 godina radila tako da su zapravo na temelju meteoroloških sinoptičkih karata oni predviđali po svom iskustvu kakvo bi vrijeme moglo biti. Danas se to radi mnogo složenije, jako kvalitetnim računalima koje izračunavaju vremenske prilike na temelju meteoroloških podataka koji se prikupljaju širom svijeta. Mjerenja se na bezbroj ono, meteoroloških postaja po cijelom svijetu obavljaju svakoga sata od 7 sati ujutro do 22 navečer. I ovdje vrijedi spomenuti u Hrvatskoj da imamo tri visinske meteorološke postaje. Zavižan, Puntijarko ovdje na Sljemenu i Parg kraj Čabra. U Sloveniji je takva visinska meteorološka postaja Kredarica na Triglavu. Ovo je meteorološko mjerenje na Zavižanu. Sad mi recite, što vi mislite
koga zapravo uopće zanima koja je temperatura na mjestu gdje ne živi niko drugi osim čovjeka koji tu temperaturu mjeri? Čemu uopće služi meteorološka postaja na mjestu gdje niko ne živi? E pa odgovor na to je, dati ću ga nakon što kažem još jednu stvar. Zašto su u Domovinskom ratu 92. godine MIG-ovi JNA raketirali planinarski dom na Zavižanu? Zato što se nekom pilotu možda zamjerio ovaj Antin Grah na Zavižanu ili nešto tako. Ne, razlog je taj što kad dolazi do promjene vremena, rekli smo dolazi najprije do promjene po visini. Drugim riječima, promjena smjera vjetra na visinskim meteorološkim postajama, na Kredarici, Zavižanu, Puntijarki, upozorava da će vrlo skoro doći i do promjene na nižim razinama atmosfere. To je izrazito važno za avijaciju, jer se i koridori slijetanja na aerodrome podešavaju, što bi se reklo, prema vjetru, naravno u prizemnim slojevima, ali i u visinskim slojevima. Drugim riječima, Zavižan je izrazito važna točka za sigurnost zračnog prometa. Ovako izgleda Zavižanska meteorološka postaja u zimskim mjesecima, ovako izgleda meteorološka postaja na Sljemenu, na Puntijarki, ovako izgleda sinoptička služba Državnog hidrometeorološkog zavoda na Griču, gdje se podaci mjereni na skoro stotinjak meteoroloških postaja širom Hrvatske slijevaju redovito, kako se mjere, u centralna računala i takvi podaci se dalje obrađuju. Ono što treba reći je da se meteorološka prognoza za Hrvatsku, onaj glavni dio, ne radi u Hrvatskoj, nego se izrađuje za cijelu Europu na način da se podaci iz svih meteoroloških službi po Europi i svijetu zapravo ubacuju super jaka računala. Neka takva računala su ono Aladdin u Francuskoj, ne znam, u Redingu u Engleskoj ima, gdje se izračunava prognoze za cijelu Europu i onda te meteorološke službe primaju zapravo izračun, vrlo složeni ono fizikalni izračun izračunala kakvo vrijeme se očekuje na nekom području i to onda prenosi i tumači. Vrlo pouzdana meteorološka prognoza za određeno područje u Hrvatskoj može se dobiti od DHMZ-a. Ovo je njihova web stranica. Ono što mogu još ovdje samo dodati je dakle to da prognoza koja se izrađuje na tim meteorološkim centrima, naši još dodatno onda protumači i prilagode znači neki uvjeti računski pokazuju da je to slučaj bure, juga ili slično. Prognoza koju izračunavaju računala je puno preciznija nego što vam DHMZ može prenijeti. Drugim riječima, ako nekoga zanima kako će vrijeme biti ovaj vikend u Paklenici, može nazvati DHMZ i tražiti taj podatak. Naime, koji oni problem imaju? Oni vide da će doći recimo do promjene vremena, ali ni ne mogu reći toliko precizno. U Zadru se očekuje 3 mm kiše, u Šibeniku se očekuje 20 mm kiše, a u Splitu se ne očekuje ništa. Nego onda kažu, u sjevernoj Dalmaciji moguće su manje oborine koje će kroz dan prestati. Međutim, kažem, prognoza za točno određenu točku, za točno određeno vrijeme je još puno preciznije nego što vam u toj jednoj uopćenoj meteorološkoj prognozi oni mogu reći. Želite li znati točnu prognozu za neko mjesto, zovite DHMZ. Ovo je jedna web stranica koju također vrlo često koriste ljudi koji se kreću po planinama. To je norveški meteorološki model koji ima podjednako dobre prognoze i za naše područje. Što je tome razlog? Razlog je taj što se za cijelu Europu izračunava na nekoliko mjesta i ti podaci su vam dostupni i preko ovog sajta. Čak što više, recimo kad je bila Hrvatska himalajska ekspedicija 2009. godine, prognoza zahvaljujući kojoj su se naše cure popele na Everest, radila su u Zagrebu. Dva put dnevno su dobivali iz Zagreba meteorološku prognozu za područje Everesta, koja se pokazala izrazito točna i precizna. Kad govorimo o prognozi, vrijedi još spomenuti i prognoze lavina. Dakle, na područjima gdje su one učestile, izdaju se i prognoze lavine, pa čak i zabrane kretanja u vrijeme najveće opasnosti. Ovdje bih želio da zapamtite
da ta ljestvica lavinske opasnosti ima 5 stupnjeva, pri čemu je jedan najmanja, a 5 najveća opasnost. Kako sve to iskoristiti? Pa evo, konkretno, treba se prije polaska informirati o stanju u području koje polazimo, je li bilo kiše, je li bilo snijega, uvijek isplanirati koje su alternativne varijante u slučaju nekakve nevolje, gdje ćemo se kretati, gdje ćemo boraviti, kako ćemo se izvući sa nepovoljnih mjesta. Isto tako, uvijek, bez obzira na prognozu, treba ponijeti opremu za zaštitu od oborina. U samoj planini pratiti vremenske prilike i prilagođavati se prema okolnostima. Dakako, ako vidimo nešto, ako nanjušimo nešto što nam nije po volji, dakako da se tome trebamo prilagoditi i suzdržati se od rizika u slučaju lošeg vremena. Brda, stijene nikad neće pobjeći, one su uvijek tu. Bolje je povući se i sačuvati život, zdravlje u slučaju da predosjećamo dolazak lošeg vremena. Ovo su primjeri nekakvih ispitnih pitanja koja bih vam rado postavio. Nađete li se na ispitu? Znam da i postoji na kraju ljetne alpinističke škole ispit u kom isto ima nekoliko meteoroloških pitanja. Ovo su neka od njih. Pa evo, razmislite malo, biste li znali odgovoriti koji su to osnovni meteorološki elementi, pa onda koji od njih najbolje, najpouzdanije svjedoči o stanju atmosfere. To je bio tlak, ako se sjećate. Pa onda temperaturna inverzija, onda udaljenost između koliko daleko je lupio grom, koja su obilježja bure, suh mahovit vjetar koji puše s kopna u unutrašnjost, dostiže jake udare, onemogućava kretanje po planinama i sl. Pa i recimo ovakav jedno pitanje, na kojoj se visini počinju osjećati simptome visinske bolesti. Kako, ko, kako, gdje, ali u pravilu na nekih 3000 metara svako će već osjetiti da tu nešto ne štima. To bi bilo to od mene. Ako imate kakvih pitanja, slobodno pitajte i želim vam puno sunca i lijepog vremena u planinama. Hvala vam. Složena ocjena drugog smjera je nešto što, znači, tu ćemo se malo zadržati jer obično je tu stvari nisu baš glatko sjeraju, odnosno zrakno predavanje. Ali u sjerama se to redovito ne može.